Poštovani gledatelji, dobar dan i danas u emisiji Na dnevnoj bazi. Na jučerašnji dan, prije točno 31 godinu, osnovana je specijalna jedinica policije Grof. Tada se ta jedinica punila dragovoljcima, oni su držali položaje i čuvali naš grad. U sklopu obilježavanja i 30. obljetnice od deblokade Dubrovnika i njegove šire okolice, održani su brojni događaji, jedan od njih je i predstavljanje povjesnice Tragovi vječnosti, držim ga upravo u rukama, a s nama su danas u gostima i njegova autorica Tihana Magaš, kao i glavni urednik Ali Grof, Goran Perajca. Prije svega, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Hvala na pozivu. Evo, jučer je predstavljena ova povjesnica. Kako je zapravo uopće došlo na ideju da se ovakva jedna knjiga objavi? Pa zapravo na ideju je došlo kroz razgovore sa pripadnicima specijalne jedinice policije Grof, koji su članovi istoimene udruge, a isto tako i kroz razgovore sa obiteljima. S obzirom da sam inače po struci i povjesničar i sociolog, onda često u tom nekom znanstvenom pristupu povijesti nedostaje ovaj društveni, a zapravo povijest je emocija. I da bismo shvatili da ljudi koji su nekada branili domovinu nisu samo statistika i brojka, onda je važno to ispričati zapravo kroz priču ljudi koji su najbolje poznavali one koji su dali živote zapravo za slobodu naše Hrvatske. Koliko je dugo zapravo trajao taj cijeli proces? Pa zapravo to me svi pitaju, ali ne mogu ga vremenski odrediti, jer je zapravo proces bio, prije toga smo radili povodom 30. obljetnice osnutka, Goran i ja smo autori isto imene izložbe i prvo smo skupljali podatke za to, istraživali arhive i slično. I onda kroz razgovore snimiš i ove nekakve stvari. I onda se krene zapravo razgovore s obiteljima. Međutim, znate kako je to. Obitelji se boje da će nešto izostaviti. Snimite razgovor, napišete priču, stavite fotografije, onda oni to pregledaju. Nešto bi stavili možda neke druge fotografije ili slično. Tako da zapravo je ovo višegodišnji rad koji, evo, na kraju je pretočen u knjigu Tragovi vječnosti za vječnost. Koliko je zapravo teško bilo ponovno se prisjećati svih tih trenutaka? Ja bih na početku prvo, da ne zaboravim, to mi je onako dosta važno, čestitao 31. godišnjicu osnutka naše postrojbe svim našim pripadnicima koji su prošli kroz našu postrojbu. Isto tako bih čestitao godišnjicu i gradu Dubrovniku, jer mi smo njihova postrojba, oni mogu biti ponosni na tu postrojbu. I drago mi je da mi danas uz pomoć malo stručnih ljudi promoviramo i tu postrojbu, a posebno ljude koji su svoje živote dali za nju. Ne za nju, nego za sve nas. Ono što ja stalno pokušavam činiti sebi da bi lakše prolazio kroz ova razdoblja, pogotovo na dane obljetnica, je da ta tuga se zamijeni ponosom. Mislim da smo s ovim, negdje sam napisao, rekao, barem na trenutak roditeljima, rodbini, prijateljima, nama, suborcima, olakšali ili nekako približili da taj njihov život koji su oni dali, da dobiva smisao. Evo, to je ove dane i danas se tako osjećam i baš sam ispunjen i sretan što je ova povjestica ugledala svjetlo dana, imala je ona svoje uspone, padove i dobro je da je tu. Dobro je da ste vi danas tu s nama. Dragi gledatelji, mi ćemo se samo na kratko odmoriti, a onda vam se vraćamo. Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav još jednom na početku emisije Na dnevnoj bazi. Danas razgovaramo o 31. godišnjici od osnutka specijalne jedinice policije Grof. Naši gosti su Tihana Magaš, s nama je Goran Perajca. Razgovaramo o tragovima vječnosti. Jučer je bilo vrlo emotivno u Platu. Da, cijeli događaj je bio neopisivo emotivan. Zašto? Zato što je upravo to bio prvi susret obitelji poginulih pripadnika specijalne jedinice policije Grof sa tragovima vječnosti. Dodijeljene su zahvalnice svima onima koji pomažu radu udruge i zapravo koji na neki način omogućuju da
financijski i u nekim drugim smjerovima zapravo budu realizirani svi projekti. Ono što je posebno bilo dirljivo, a to je nekako što i nastojimo sve aktivnosti udruge bazirati na tome da tu bude neka spona između mlađih i starijih generacija. Pa tako zapravo ulomke iz knjige čitali su i cijeli program obogatili djeca iz umjetničke škole Luke Sorkočevića iz Dubrovnika. Uistinu su to, ne bih rekla niti odradili, nego uistinu emotivno sudjelovali u svemu tome. I naravno interventna policija kao slijednica specijalne jedinice policije Grof, koja i danas djeluje u Dubrovniku. I zapravo, kao što sam i jučer rekla, neopisivo sam ponosna što sam zbog i specijalne jedinice policije Grof, zbog mog oca, zbog brojnih branitelja koji su branili Hrvatsku kada sam imala 10 godina, mirno spavala. Danas ta dječica iz umjetničke škole, ali i dubrovačka djeca mogu mirno spavati zbog njihove slijednice i interventne jedinice policije u Platu. I to je nešto što je fantastično. Spona budućnosti, zapravo sadašnjosti i prošlosti za neka mirna, dobra, bolja sutra. Evo, program obilježavanja ove velike obljetnice nastavio se jutros. Znači, danas smo oko 10 sati zajedno sa našim prijateljima, suborcima iz specijalne jedinice policije Ajkula otkrili spomen ploču našem pokojnom suborcu Mirku Petrekanoviću. Malo je to tužno, ne samo radi njegovog života, nego je tužno što je trebala 31 godina da to napravimo. Ja sam danas rekao nama, mojim kolegama, imamo mi dio svoje krivnje zbog toga. Ali isto tako, opet napominjem, za dobra djela nije nikad kasno i dobro je da smo krenuli u nekom smjeru i nadam se, taj naš kolega ima jednu tužnu priču koju ćete pročitati ovdje ko bude htio. Jako je specifična i tužna baš i njegov život je tako nekako baš poseban. Da nismo zbog nekih sretnih, nesretnih okolnosti koje su se dogodile odnosa sa obitelji, jer on je rodom iz Vojvodine. Tu je završio u Dubrovniku, kao i danas što završavaju moji Slavonci, mnogi na radu u nekim ljetnim sezonama. Zatekao ga je rat i on je poginuo. Zbog tog odnosa s obitelji, da li prenijeti ostatke u Vojvodinu ili ne, nekako je prošlo 31 godina u tome nekom, ne znam, traženju istine pod navodnicima. Da nije bilo Tihane, vjerovatno ne bi ni saznali ni ovo što danas znamo. Ona je tu bila dovoljno uporna i dovoljno istraživački nastrojena da do toga dođemo i sada mislim da ono da bi tu priču zaokružili koju smo danas počeli s tim baš jednim ponosom, baš sam se osjećao i svi mi zajedno ponosno što evo tamo smo na grobu napokon obilježili mjesto našega suborca, ali se nadam da ćemo priču zaokružiti da uz suradnji sa našim gradom s kojim stvarno imamo dobru suradnju, to sad stvarno govorim nevezano na politiku bilo koju, jer stvarno politički nisam, niti ću biti negdje aktiviran. Nadam se da ćemo uspjeti riješiti grobno mjesto gdje bi te posmrtne ostatke jednostavno prenijeli i da se onda s ponosom možemo doći i zapaliti svijeću svome suborcu. Tihana, koliko su sve priče branitelja različite, opet u nečemu jednake? Pa da, zapravo na neki način, prvo kad radite tako nekakav istraživački rad, onda vam oni onako vojnički prvo krenu, jer je lakše naravno, navoditi statistike ili nekakve, ajmo to tako nazvati, stručne izraze i slično, a onda kad ih pitate za emocije, odnosno kad pitate ih neka pitanja koja su zapravo osobne i osjetljive prirode u smislu rata i svih tih doživljaja, e onda tu morate steći povjerenje da bi se uopće otvorili i počeli pričati o tome. Ja sam imala tu sreću nekako da su grofovi bili poprilično suradljivi, jednako tako i obitelji, ali ono što je posebno je to da smo kroz ove projekte pa i neke stvari otkrili, ali i zagrebali ispod površine, da na neki način i terapeutski ovo sve skupa djeluje na njih. Sve ono što je napisano ovdje zapravo kao da su obitelji ispustile taj teret koji su držali u sebi 31 godinu. Ono što je evo specifično i za Mirka, gospođa je prvi puta smogla snage da nakon 31 godine me pita a znate kako se to dogodilo i je li ga boljelo.
31 godina je trebala da žena postavi takvo pitanje. A ja sam bila ta koja je odgovorila na to pitanje da ga nije boljelo da je pala granata. I to su neki trenuci u kojima vi jednostavno znate koliko je neki trenutak dragocjen. S druge strane, ovo što se kaže o posmrtnim ostacima ili slično, ne bih rekla krivnja. Žena je radila na željeznici i svaki dan, ona je tek nakon 3 godine i saznala za pogibiju s obzirom da žive u Vojvodini ili slično. 3 godine, Bože. Ali recimo, ona kaže, radila sam na željeznici, ja sam gledala svaki dan hoće li moj Mirko doći. Nisam vjerovala u tu vijest. Nakon toga teško se isto susresti i nakon toliko nekakvog godina gdje će ga se, odnosno gdje će mu biti vječno počivalište. Grofovi su napravili da na mjestu pogibije postoji spomenik. Dakle, tamo gdje je zadnji put bio živ sa svojim obiteljima, suborcima i nekim sretnim sjećanjima. Tako da na tom trenutku zapravo zaustavljenih tragova vječnosti stoji spomenik. A ovo sada ostalo zapravo su neke formalnosti koje naravno su se trebale dogoditi i mislim da su se dogodile u pravo vrijeme. Doista se miješaju ti osjećaji i tuga, ali i velikog ponosa. Kako se osjećate zapravo kad se ponovno sa vašim suborcima sretnete? Evo, pridružili su vam se ovih dana i Ajkule. Pitajte moju ženu kako se osjećam. Nezgodno je to. Ne možete vi emocije. Ja se sjećam jedne žene u Vukovaru kad sam razgovarao s njoj, koja je izgubila dijete, pa kad sam ja mislio da kad protekom vremena bol prestaje, ona kaže ne, da pače što si stariji, sve više se vraćaš u tu 91. i živiš. Znači, tako i mi nekako mi se čini kako imali smo tu fazu, kao djeca smo došli u tu specijalnu postrojbu. Ne znam, ja sam imao 18 godina. I kad prođe neko vrijeme, obaviš neke obaveze, očinstva, sve i što si stariji, onda se te emocije vjerojatno vraćaju nazad i počinješ opet živjeti te neke druge živote. Kako se ja osjećam? Mislim da ova pjesma tu, hoćeš ti pići? Možeš pići? Mogu, ako ajde, trebam. Bilo bi dobro. Ova pjesma je napisana u kontekstu toga kako se osjećaju danas ti naši specijalci. Mislim da ona nekako povezuje emociju svih nas. Pa evo, Tihana, ako ima bilo da jako da. Tragovi prošlih vremena. Trebao bi se maknuti iz vaših života. Pripitomiti pogled. Umiriti ovaj nemirni duh. Svi tražimo mir. Izbrisati tragove koji su duboki. Svatko na svom putu ne podsjećati na grijeh. Osmihom dočekati jutra. Vrijeme koje će tek trebati potrošiti. Samo nek je u dobrom smjeru. Nebo miruje. Ni snijeg neće tako lako. A trebao bi. Da prekrije tragove prošlih vremena. Poštovani gledatelji, na kratko ćemo se odmoriti. Poštovani gledatelji, pratite emisiju na dnevnoj bazi. Danas idemo tragovima vječnosti s Tihanom Magaš i sa Goranom Perajicom. Evo, govorili smo zapravo o tome kako je ta kultura sjećanja nekako u Hrvatskoj zanemarena. Zašto? Pa zapravo to se i ja pitam i već dugo godina tražim odgovor na to isto pitanje. Da, slažem se da je bilo bolno da nakon 90-ih, tko je razmišljao o nekom psihološkom učinku kada smo morali graditi domove, posupati suze i na neki način krenuti dalje. A međutim, sada više nema opravdanja. Pogotovo što ja se bavim tom istraživačkom povješću, ali i nekakvim, kako to u povijesti žele nazvati, kontroverzne teme. I često idem van i na međunarodnim sam i seminarama i kongresima itd. Vani je to nekako sasvim prirodno i normalno. Kod njih je to organizirano kroz institucije. Vi imate muzeje diljem svijeta gdje zapravo svi državni službenici na neki način i škole i tako dalje moraju proći na neki način posjet tim muzejima, ali i edukaciju od izvrsnih muzejskih pedagoga vezanih upravo uz tu kulturu sjećanja. Kod nas to nekako završava ili na politikanstvu ili na nekakvoj stigmatizaciji. A možda je i to zbog toga što smo dugo godina ono društvo koje je naučilo šuti i trpi. Da te ne bi stigmatizirali na ovaj ili onaj način. Ili ne pokazuju slabosti ili slično. I onda je to zapravo što se treba raditi prije svega sa mladima.
da oni ne izađu kao odrasle osobe, kao nekakve ranjene duše. I onda zapravo kada vi imate neko sigurno biće pored sebe koje može pričati i o svojim emocijama i o svojim problemima, jer to će biti danas sutra njihova kultura sjećanja na neke njihove isto tako mlade dane, onda znaš da na tome itekako treba raditi. Ponavljam, povijest je emocija, povijest nije statistika i nije samo brojka. Iza svega ovoga stoji ljudski život i stoje pojedinci sa svim svojim manama, ali i sa svim svojim vrlinama. Baš kao što i u svakom od nas leži iste takve stvari, ista takva osoba. Zapravo oni koji su branili grad su bili upravo to obični ljudi od krvi i mesa. Tako je. Pa mene sad misao povukla k tome kad je Tihana rekla malo prije da ja često kritiziram, valjda je to nekako, sam se rodio ili sam takav postao stanu i nečemu dobrom ono moglo je bolje. I tako sam bio nekako i ogorčen ili tužan ili ljut što smo neke stvari napravili tek nakon toliko godina. Ali valjda ona kaže, to je možda sad pravo vrijeme. I sad kad gledam s nekim malo onako kad ohladiš glavu, onda kažeš da, možda je to baš to. Ovo što sam rekao, mi smo odrasli, sazreli, nadam se većina kao ljudi. S druge strane, poklopilo se puno toga. Nama je predsjednik postao Ale Hasibalibegović, znači 100% valid, koji isto do tada nije uz neke naše pokušaje nije htio prihvatiti odgovornost. Ali danas je on taj koji nas vuče, koji nas gura, koji je okupio neku ekipicu, tako i naš Pajdo i naš Marko i neki ljudi okolo koji rade za tu udrugu i u pozadini i javno ili ne. I sad s druge strane imali smo lošu stvar, nismo imali ni podršku nekih institucija u gradu i tako dalje. Mislim sada na neke strukture s kojih potičemo vezano za MUP. Nama se opet to dogodilo da smo dobili dobrog čovjeka, našeg današnjeg zapovjednika, isto našeg, on je bio na prijelazu iz specijalne jedinice policiju, bio znači i specijalac, interventni policajac, i danas je zapovjednik interventne jedinice policije Dobar Đođo, koji nam isto tako sada pruža ogromnu podršku i dio je nas i razumije priču i mislim da idemo u dobrome smjeru. I to je ono što sada mene gura. Ta kultura sjećanja koju ona spominje, ma niko od nas ne želi se vraćati emocijima ti nazad. Svi bi mi voljeli doći na 6.12. sjetiti se, zapaliti svijeću i biti mirni godinu dana ili sjetiti se nekih prijatelja koje znamo kao ja svoga, možda na neke dane kad je on izgubio život. Ali mislim da smo mi ti koji trebamo pisati povijest, mislim da smo mi ti koji trebamo govoriti o povijesti, ne biti ljuti kad neko drugi piše, mi šutimo. I s tim mladima jednostavno treba raditi. Sad treba pronaći načine kako doprijeti do njih. Mi znamo taj jedan drugi način, jednostavan, možda konzervativan, možda zaostao. Zato evo, imamo sreću, upoznajemo ljude i koji dolaze, koji su obrazovani, koji nešto razumiju, koji na jedan drugi način, koji znaju njima približiti. I mislim da je to budućnost, da je to ono što mi trebamo raditi. Znači jednu sinergiju s ljudima koji vole ovu državu, ovu domovinu, koji... A s druge strane će nas naučiti kako njima prenijeti to. Mi ćemo biti ti svjedoci, bit ćemo u nekoj pozadini. Ako treba i klimati glavom, ali volio bi da nas se priključe još neki ljudi mladi koji imaju volje i želje prenijeti ovu neku emociju i prenijeti jedno iskustvo. Ne samo da se ne zaboravi, nego i da se nikad više i ne ponavi. Pa evo, htjela sam se samo nadovezati da udruga radi radionice sa mladima. Radionice držimo profesorica povijesti također iz Vukovara, Lovorka Krajnović, Toti i ja, zajedno u suradnji sa udrugom, odnosno sa članovima udruge. I te radionice budu vrlo žive. I ono što je zanimljivo zapravo da kroz radionice sa stalom nekakvom interakcijom gdje zapravo učenici puno toga sami rade, istražuju, upoznaju se u pozadini s njima. I onda na kraju radionice oni dobiju fotografije grofova koji su u tom trenutku na radionici i moraju ih prepoznati. Ali dobiju fotografije golobradih mladića. Ne znam, njegovu fotografiju sam stavila sa položaja na Velebitu gdje je naslonjena Snješka. Mislim, to su te neke... Jer on je bio njihov vršnjak. I onda kad izračunaju koliko su godina imali, poginuli recimo u tom trenutku, onda imaju od 18 do 23 godine. Jedan dečko je rekao, pa ovaj je samo 6 mjeseci stariji od mene. I to je nešto što zapravo ima onda smisao. A druga stvar je isto da tematika učenika itekako, ova tematika ih itekako zanima. A velika većina ljudi o tome ne želi razgovarati. I onda vam se otvaraju brojna pitanja.
ne znam, od problema u obitelji unutar, ne znam, PTSP-a i sličnih stvari koje on proizveo, šuti se o tome. Neću nikad zaboraviti kad sam jednu izložbu radila s mojim učenicima i kada mi je učenik prvi predmet za tu izložbu je bila jedna košulja. I rekla sam im da napišu priču vezano uz predmet nekakav koji mogu naći u kući vezano uz Domovinski rat. I on je samo donio košulju bez priče. I onda sam ja pitala, pa što da tu napišem? On kaže, pa se možemo naći iza škole. I donio mi je košulju svoga strica koji je počinio samoubojstvo od posljedica PTSP-a. I rekao je, ovo je prvi puta košulja nas je povezala da smo mi kao obitelj pričali o tome i ja sam mogao postaviti pitanje na zašto se stric ponašao baš kao takav. Tako da to je nešto što se ne smije stavljati pod tepih. A druga stvar što bi se osvrnila, jedan povjesničar kojeg obožavam, Robert Stradling, parafrazirat ću ga, rekao je, što bismo mi sve dali da imamo svjedoke različitih bitki događaja iz povijesti. A ja bi ga nadopunila, mi to imamo danas. Oni su zbilja onako dragocjeno blago za tragove vječnosti da uistinu možemo iz prve ruke dobiti odgovore na nekakva pitanja. Dis bio 91. Ma je, ali ja sam sve još nešto ti nadodati, sad mi pala rapanj baš lovorka kad si je spomenula. Mislim da je na jednoj priči rekla heroji su među nama. Nešto je tako. Da. Ljudi očekuju, ne znam što, neke junake iz, ne znam, crtanih filmova ili nečega, ne znam, supermene, ono, ali to su obični ljudi i meni je žao što ne treba nikome neka čast, ali bilo bi mi drago da se ti ljudi prepoznaju na ulici, da ih ljudi prepoznaju, da budu ponosni što žive među njima. I ono što ja želim poručiti svima, ti heroji žive među vama. Znači, to je... I u vama. Znači, ti isto kao pojedinac možeš činiti dobra djela. I to je što se ovim radionicama i svim ovim stvarima poručuje. Da se treba biti dobar čovjek. I ako si dobar čovjek, onda si ti heroj. Svog vremena i sutrašnjeg vremena. Ja kad razmišljam o tim ljudima danas, većina njih je opet se uključila u život. Kad nije rad, uvijek nešto na te branitelje, neke ljude s nekim posebnim povlasticama i ne znam, sad oni uživaju prave kuće, vile, apartmane, ali to nije tako u konačnici. Ljudi ne razumiju koliko se novcem ne može kupiti život. Ne može se kupiti emocije, ne može se kupiti vrijeme koje ste izgubili, ne može se kupiti ljudi koji više nemaš. Ne može se kupiti to što ti imaš traumu da ne možeš se uključiti u život. Ti vidiš, promatraš život, a ne možeš. Ja te moje kolege neke isto gledam, želio bi da ljudi shvate da i ti ljudi danas su i ugostitelji, i stolari, i postolari, i kamenoklesari, i ne znam što sve nisu. I oni rade, trude se, bore se i... Ne znam, evo, nemojmo te branitelje promatrati. Nije se niko, vjerujte mi, tamo borio niti svoj život za bilo koju korist. A kad bi gledali danas ovo što imaju, kad bi to morali mjeriti na nekoj vagi, da li bi zbog toga krenuli u rat, kad bi to bilo mjerilo, sigurno niko ne bi od nas. Evo, to je neka ovako moja misao koja mi je sad došla, pa evo, morao sam je jednostavno reći. Drago nam je da smo danas imali priliku pričati sa svjedocima vremena, onima koji su bili spremni dati najveći ulog koji čovjek može dati, a to je svoj život. Puno vam hvala što ste danas bili gosti naše emisije. Hvala vam. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, naravno nećemo zaboraviti niti spomenuti sve one koji su dali život u temelje jedine nam domovine. Pa ćemo tako pročitati imena 10 pripadnika jedinice GROF. Mirko Petrekanović, Željko Raguž, Antonio Vatović, Mario Mandić, Ivo Botica, Pero Nenada, Antonio Žaknić, Mario Papac, Nikša Lozo i Ante Glavaš. Oprostit ćemo se od vas uz pjesmu Prijatelji moji, uz izvođenje Klapera Kuza Vekija. Do sljedeće dnevne baze. Lijep pozdrav. Još kad smo mlađi bili, po kafićima pića pili, pjevali smo Bana i Vilo, a nije se smjelo. Još je u nama pjanstvo druže, badni dani 80 neke, i nad je pjevat pjesme svoje, da nam drugi sudbinu ne kroje.
Čujte me, prijatelji moji, što vas crna zemlja krije. Da vi niste hrabri bili, ne bi mi trobojnicu bili. Čujte me, prijatelji moji, što vas crna zemlja krije. Da vi niste hrabri bili, ne bi mi trobojnicu bili. Još kad smo mlađi bili, po kafićima pića pili, pjevali smo Bana i Vilo, a nije se smjelo. Još je u nama pjanstvo druže, badni dani osamdeseti neke, inat je pjevat pjesme svoje, da nam drugi sudbinu ne kroje. Čujte me, prijatelji moji, što vas crna zemlja krije. Da vi niste hrabri bili, ne bi mi trobojnicu bili. Čujte me, prijatelji moji, što vas crna zemlja krije. Da vi niste hrabri. Prijatelji moji, što vas crna zemlja krije. Da vi niste hrabri bili, ne bi mi trobojnicu bili.